Najprije pobjeda protiv Pule u subotu, a onda protiv Zagreba u nedjelju. I tako su Pituri došli do četvrte titule prvaka Hrvatske u povijesti. Do kraja HEP Super lige još su dva kola, no već sada je jasno kako Pehar ostaje u Dubrovniku. U svakom slučaju osjećaj lijep, nije nam nepoznat, jer evo već treći put osvajamo zaredom od četiri titule, tako da eto, najtrosfeniji smo klub u Gospinom polju, ako se može to tako reći. Tako da lijep, nema šta više posebno naglasiti. Pituri su usprkos ozljedi kapetana Miha Simovića, uz napore sjajnih igrača Filipa Čipina i Tomislava Japeca, u teškim mečevima protiv Pule i Zagreba došli do pobjeda. Pripomogao je i mladi stolnotenisač, kadet Luka Kulaš. To su tri totalno različita igrača koji su, ali su vrhunska ekipa i oni su jednostavno znali i posložiti ekipu u pravom trenutku i iskreno dali su i više nego što je bilo potrebno, tako da od samoga Miha koji je igrao u nemogućim uvjetima što se tiče svog zdravstvenog stanja do ostale dvojice, tako da baš su izvukli onako sportski. Piturima je to treća uzastopna titula u vitrinama i četvrta ukupno. U klubskoj kredenci imaju još i tri kupa. U zadnja dva kola gostuju kod Varaždinskog Stara te kod stolnoteniskog kluba Čakovec, gdje će podignuti pehar najboljih u Hrvatskoj.